Dobrodošli na kanal Kotačić dobrote. Idemo odmah dalje u naše misli. Drugi dio. Duh sveti u krštenicima. Božja riječ iz Rimljana 8 od 1 do 18. Neka nam Duh sveti da mudrosti. Da primi naš duh njegove riječi. Da ne primamo mozgom, nego duhom. Stoga, nema sada nikakve osude onima koji su u Kristu Isusu. Haleluja! Nema osude onima koji su u Kristu Isusu. To znači da ne dozvoljavaš nikome i ničemu da te osuđuje, a najmanje da ti sam sebe osuđuješ, jer piše i stoji pisano da nema nikakve osude sada, u ovom trenutku. Nema nikakve osude u onima koji su u Kristu Isusu. Ako si u Kristu Isusu nanovo rođen, onda to tebi pripada. Oslobodio te od zakona grijeha i smrti. Mi smo ljudi oslobođeni od zakona grijeha i smrti. Znači, ono što stoji u Starom Zavjetu nam ne pripada. Vrijedi nam kao poučno, iskustveno, savjet, ali nismo pod tom osudom. Haleluja! Doista, ono što je bilo zakonu nemoguće, jer je bio oslabljen zbog tijela, učini Bog poslavši svojega sina u obličju griješnog tijela i zbog grijeha osudi grijeh u tijelu. Zašto je Isus poslan? Da osudi grijeh u tijelu. Zašto je stavljen na njega sav grijeh? Da bi bili slobodni. Da se pravda zakona ispuni u nama koji ne živimo po tijelu, nego po duhu. Da se pravda zakona ispuni u onima koji žive po duhu. Potrebno nam je živjeti po duhu. Jer koji su po tijelu tjelesno misle, a koji su po duhu duhovno misle. Jedni su kažu, šta se ti misliš da si ti duhovna? Jeste, mislim se da sam duhovna, da. Jer živim po duhu. Ugađam Bogu kroz to što radim na svom duhu. Znate ono, radim na sebi. Radite na sebi. Ali tako da ugodite Bogu i da kroz to postanete duhovni, a ne super duhovni i zabrijani. Naime, mudrost tijela je smrt, a mudrost duha život i mir. Mudrost tijela je šta? Mozganje, strahovi, iluzije će te odvesti u duhovnu smrt, a onda i u fizičku smrt. A mudrost duha, život i mir, to je ono što nama treba, da imamo mir u ovom svom životu i da u trenutku i da gubimo taj život, da ne marimo za to. Većinu tretmana koje sam sad radila na putu u Hrvatsku, mislim dok sam bila u Hrvatskoj sam cijelo vrijeme radila, bez obzira što sam kao bila na godišnjem. Većinom sam rješavala ljude od straha od smrti. Koji naravno niko nije došao i rekao imam strah od smrti. Rekli su imam strah od ovog, od onog, od ovog, od onog. Na kraju se uspostavilo da je ključ tamo gdje je strah od smrti. Naime, mudrost tijela je smrt, a mudrost duha život i mir, ponavljam. Jer je umovanje tjelesno neprijateljstvo prema Bogu. Šta je mudrovanje? Umovanje tjelesno neprijateljstvo prema kome? Prema Bogu. Znači ti kad to dozvoljavaš, ti kad to radiš, kad pametujete, kad tražite, da sad ne idem u umovanje, to je vaše tjelesno neprijateljstvo prema Bogu zato što se ne pokorava Božjem zakonu, a i ne može. Ne može. A oni koji su u tijelu ne mogu ugoditi Bogu. Ne možete ugoditi Bogu jer ste u tijelu. Šta to znači? Pa to znači da vam je najvažnije šta ćete vi piti, jest, obuć, gdje ćete se ići seksat, s kim ćete se ići seksat, kakve ćete sve staviti u sebe implantate, da li ćete se, dobro ja ne kažem da nije loše se pokvarcati i izgledati lijepo i ne znam ti šta, ali ne da si ovisan o tome, bolesno i šta ti ja znam i da se trapiš i ne znam ti šta sve ne. Znači sve što ugađate tom tijelu, što radite za to tijelo, što vaše tijelo mora ovo ili ono,
a ne mora ništa kad treba doći pred Boga i kad treba učiniti nešto za Boga. Znači imam ljude koji su u velikim problemima, koji su u tijelu, u zakonu, u svemu tome. I kad im kažem, ok, nemate para za tretman, nije problem, dođete besplatno na molitvenu školicu, imamo 3 puta tjedno, pa 1 dan u tjednu će ti vada pasat da odvojiš i za to. Na kraju baš ti ljudi ne dođu, ali redovno zivkaju i traže. Pogledaj mi ovo, pogledaj mi ono, daj mi ovo, daj mi ono. Moli za mene ovo, moli za mene ovo. Zašto da molim za tebe 10.000 puta ako sam jednom molila? I to je bilo dovoljno. Sad je na tebi da zahvaljuješ, da vjeruješ i da primiš. I ako ne primaš, vjeruj mi, zablokirao si svojim umom. Jer Bog uvijek daje. Vi, međutim, niste u tijelu, nego u duhu. Zapravo, mi jesmo u duhu. Mi bi se trebali tako ponašati, a ne tjelesno. Mi radimo totalnu kontru. Ako doista Duh Božji prebiva u tebi, ako ti Duh Sveti, Duh Božji, ako se pozivaš na božansko, na kršćansko, da si duhovan i tako dalje, onda Božji Duh prije svega treba prebivati u tebi. A nažalost, praksa pokazuje da je toliko puno ljudi opsjednuto raznim drugim duhovima, a nigdje tu onda nema više Svetog Duha. Jer Sveti Duh neće dolaziti nigdje gdje je nečisto. On dolazi tamo gdje je čisto. Znači, ponovit ću, vi međutim niste u tijelu, nego u duhu. Tako bi trebalo biti. Ako doista Duh Božji prebiva u vama, a ako tko nema Duha Kristova, on nije njegov. Ja to nisam izmislila. Sorry, žao mi je, tu piše. Moja prva Biblija iz djetinjstva. Ajmo dalje. Sva se raspada. A ako je Krist u vama, tijelo je mrtvo zbog grijeha, a duh živi zbog pravde. Tijelo je mrtvo zbog grijeha. Gdje je ostalo mrtvo tijelo zbog grijeha? Govorila sam u prethodnim videima vezano za krštenje u vodi u kojoj smo poronili naše tijelo. Sve je to Bog ostavio sa razlogom i sa svrhom kako šta da činimo. Jel' tako? Ako li ipak u vama prebiva duh onoga koji je uskrsio Isusa, znači Božji duh, onaj koji je uskrsio Krista od mrtvih, oživjet će i vaša smrtna tjelesa svojim duhom koji prebiva u vama. To je moguće. Moguće da izađete iz tijela, iz grijeha, iz zakona. Jer duh živi zbog pravde, ne zbog smrtnog tijela. I oživjet će i vaša smrtna tjelesa. Kako? Svojim duhom. Koji prebiva u vama? Da li prebiva u vama? Da li prebiva? Zašto to govorim? Zašto se zadržavam tu u Rimljanima 8, od 1 do 18? Zato što sam u prethodnom videu govorila koga puštamo, šta puštamo da hrani naše misli i da pušta korijene i zaljevamo to i uzgajamo kao najljepšu vrstu ruže. Izbacite to. Odrežite glavu tom divu. Iščupajte taj zaokorov iz vaših misli. Iščupat će se onda korijeni iz srca i nećete biti zarobljeni u tijelu. Nego ćete puštati duhovno. Jer naša borba je u duhu. Kako se čovjek koji je duhovan mjeri? Ne mjeri se, nema metra. Ali kako ćeš izmjeriti po duhovnosti? Pa što je manje u tijelu, što manje reagira, što više je slobodan, što je oslobođen od strahova, od idiotarija, od ne znam ti čega, što ide bezgranično i kad mu je možda frka i kad je nekakva situacija, on prolazi da vidi kako će proći kroz to. Pa ako je suđeno da se nešto i dogodi, pa naučit će nešto kroz to, primamo lekcije. Nije lekcija da se stalno sklanjamo i da bježimo od straha, nego da ih pobjedimo. A onda nam Bog stavlja situacije, ajmo reći strašne, da ih prođemo i da vidimo da smo uspjeli, da prođemo neku kušnju, a ne da se stalno sklanjamo kao da smo neka bezvrijedna, bespomoćna bića. Halo ljudi, halo, mi to nismo ljudi.
naš je bezgraničan, naše sposobnosti su bezgranične, mi možemo sve, mi imamo mogućnosti, ne dajte da vas koče strahovi. I ako ste s ljudima koji su okruženi u tome, a koji su čuli ovakvu riječ, ili riječ od Boga, ili su kršćani 100 godina, a i dalje se ponašaju kao zarobljenici, molim vas, mičite se od tih ljudi, jer vi niste ti da ih promijenite. Ako oni nisu dozvolili Duhu Svetom da ih promijeni, Gospodu Svetom da ih promijeni, svim mogućim propovjednicima, svećenicima i ne znam ti čemu gdje su bili i ništa im nije pomoglo, zašto mislite da ćete im vi pomoći? Pomoći oni vama da vas strpaju u ludaru zajedno sa sobom ili pod zemlju. Znači, sklonite se od tih ljudi. Jedan dan dođe dan kada kažeš dosta je, idem svojim putem, a ti ostani tu. To će biti najčešće naši najmiliji, naši roditelji, naše tetke, naše majke, naše prijateljice i tako dalje. Ne govorim vam bahato, ostavljajte te ljude. Ne, molite vi za njih, ali ne dozvolite da njihovi pipci, one hobotnice, oni kraci zahvaćaju vas, vrte se oko vas i polako vas vraćaju nazad. Nemojte to dozvoliti. Idite naprijed, ljudi. Idite u slobodu. Haleluja! Tako dakle, braćo i sestre, nismo dužnici tijelu da po tijelu živimo. Mi nismo tome dužni da živimo po tijelu. Nikakva ovisnost tjelesna te ne smije zarobljavati, jer mi nismo dužnici po tijelu, piše Božja riječ, da po tijelu živimo, jer ako živite po tijelu, umrijet ćete. Umrijet ćete. Umrijet ćete. I duhovno, i fizički. Ako već niste umrli. Pa samo čekate dan svog sprovoda, ima i tih. I nemojte misliti da su to tamo neki u Americi. Ne, tu, kraj vas. Možda si taj ti. Ako li duhom mrtvite tjelesna djela, živjet ćete. Ako li duhom mrtvite, umrtvljujete tjelesna djela tijela, živjet ćete. Zato vam je potrebno pomazanje Duhom Svetom. Zato su vam potrebni pomazanici, ljude koje je Bog pomazao, koji vam donose pismo, koji vam objašnjavaju stvari, koji vam nakon razgovora s njima letite. Potrebni su vam takvi ljudi. Zato se vole drugi ljudi družiti s njima, jer im život oživljavaju, jer duh njihov oživljavaju u njima. I potreban vam je Duh Sveti da uđete, evo to mi je sad odgovor za tebe, Dijana, vezano za jezike. Kad uđeš u to pomazanje gdje te jezici okružuju, gdje su ljudi u Duhu Svetome, koji su kršteni Duhom Svetom i dobili dar govora u jezicima, i kad uđeš u tu jednu atmosferu, lakše će se taj Duh Sveti izliti i na tebe da i ti progovoriš. Mislim da sam ti to objasnila već, ali da će ovo dobro doći nekom drugom koji ima isto to pitanje kao i ti. Ili da si sad stat u kafiću, da sjedimo na kavi, pijemo kavu i svako tu nešto priča i tamo njih 5 dimi i ovi imaju tamo 4 duhove di su sinoć bili i ne znam ti šta. Da li će se u toj atmosferi otvoriti krštenje Duha Svetoga i sići na tebe? Sad sam rekla kafić. Može to biti sportska dvorana, može to biti tvoja kuća, tvoja soba. Ako doista puno moliš i tražiš Boga, može biti da će doći krštenje u duhu na tebe kao što je došlo na mene i na mnoge druge ljude. Ali puno lakše će doći u jednoj duhovnoj, pripremljenoj atmosferi za to. A između ostalog, to su vam naše molitvene školice ponedjeljkom, srijedom i petkom u 20 sati, koje su potpuno besplatne i traju već 3,5 mjeseca. I ljudi su redoviti, dolaze i imaju promjene i nadam se da ću napraviti jedan video gdje će oni sami prokomentirati ispod videa kako se osjećaju nakon tih molitva, da ne stavljate samo one sunčeke, dugice, srčeka koja su meni jako slatka, lakiranje noktića i ne znam, nego da i napišete konkretno šta osjećate. Mislim da će mi puknuti memorija da mi je pun mobitel. Ajmo dalje.
Jer koji god se vladaju po duhu Božjem, oni su sinovi Božji. Vladajte se po duhom Božjem da potvrdite da ste sinovi Božji. Niste naime primili duha ropstva da biste se opet bojali, nego ste primili duha posinstva u kojem vapimo Aba, Oče. Haleluja, haleluja. Ja bih sad mogla naimenovati 100 imena za kojih ide ovaj stih, a to je: niste primili duha ropstva da biste se opet bojali. To je za sve one za koje se bojite. Sve s kojima sam pričala ova 3 tjedna i koji se bojite, ovaj stih je za tebe. Taj duh svjedoči našem duhu da smo djeca Božja, a kada smo djeca, i baštinici smo. Znači i baštinici, nasljednici smo. Baštinici Božji su baštinici Kristovi, jer ako s njim trpimo, bit ćemo s njime i proslavljeni. I završetak dok još imam memorije. Haleluja! Ovaj stih uzmite, čitajte, proučavate 8 od 1 do 18 Rimljanima i počnite to živjeti, počnite to staviti u praksu i ugodit ćete Bogu. Tako ćete ugoditi Božjem duhu koji će u vama rasti. Jer si opravdan. Ali to moraš znati da si opravdan. Sjeme uskrsnuća je život u nama, a ne tjelesnost koja donosi smrt. Uskrsnuće je sjeme koje nama rađa život u nama. Ako, Marta, siješ korov u sebe sa tim mislima koje ti misliš i koje iz tvog srca izlaze na tvoja usta i za koja te ja non stop opominjem, ti siješ korov u sebe i neće ti čak ni narast te neke ruže iz glave, nego će ti narast korov koji će ugušiti ruže. I nećeš imati što požnjeti, jer ćeš požnjeti besplodnost. Ako siješ lijepo cvijeće, požet ćeš to cvijeće. Ako siješ gluposti, izaći će ti korov i kad ćeš trebati nešto požnjeti, ostaće ti samo korov koje su tvoje misli, koje si uzgajala i pustila da puste korov u tvoje srce. Prijateljice moja, molim te, makni se od toga. Prisutnost Duha Svetoga je u tebi i čeka da se rasplamti, raspiri. A ti ga gušiš i gušiš i gušiš mislima straha i sumnje. Da će biti ovo, da će biti ono. To su misli od đavla, od supermena. Kršćanski supermen je đavo. Odmah ga sreži na početku. Oholost je misliti da je đavo jači od Boga. U oholosti si od đavla. To je njegova karakteristika i osobina, a ne Božja. Odmah to odreži na početku jer ti ne pripadaju. Te misli ti, prijateljice, ne pripadaju jer si Božje dijete. Oni koji tako misle, koji su oko tebe, ti ne pripadaju. Nemoj ih zvati prijateljima, ne puštaj ih u svoju kuću jer ćeš nadrapat. I već si nadrapala. I opet ćeš troći kod Kale da te čisti i ovo i ono. Nemoj. Imaš sve u Bibliji, možeš se i sama čistiti. Imam sad još tu par stihova, ali jedan od njih je: stojim na vratima i kucam. Onaj ko otvori, večerat ću s njim. Ako ti Isus kuca na vrata, a ne otvaraš mu, nego ideš onome koji psuje Isusa, neće Isus večerati s tobom. Neće. Imam tu sad nekakvih divnih stihova, ostavit ću ih za drugi puta. Imam još par minutica. Ne činite ništa iz sebičnosti, iz tašte slave. Ajde da još kažemo Filipljanima 4 od 17 do 19. Čitat ću vam Filipljanim 4 od 6 do 9, ne onaj stih što sam prije rekla od 17 do 19, mada je taj dobar, pročitajte cijeli dio. Rekla sam, radujte se svagda u Gospodinu, opet velim, radujte se. Vidite, kad bi te misli stavili u svoje srce, već bi vam se duh mijenjao. Blagost vaša neka bude poznata svim ljudima. Ako vaši prijatelji nemaju blagost koja je poznata svim ljudima, s krivim ste prijateljima. Gospodin je blizu.
Ne brinite se tjeskobno ni za što. Ne brinite se. A kamoli tjeskobno. Za šta? Ni za šta. Nego u svemu molitvom i prošnjom sa zahvalom iznosite Bogu svoje potrebe. Ana, sa zahvalom. Nemoj ići s Isusom da bi dobila ono što trebaš. Nemoj ići u molitvu i prošnju da bi dobila ono što ti je potrebno, nego zahvaljuj kao da si već dobila. Kaže, iznosite Bogu svoje potrebe, ali sa zahvalnošću. I Božji mir koji nadilazi svaki šta to znači svaki I pozitivan, i negativan, i zao, i dobar, i ovo, znači svaki tko nadilazi? Božji Božji mir koji nadilazi svaki čuvat će vaša srca i misli u Kristu Isusu. Znači, moraš svoje misli dati Kristu Isusu i ne dozvoliti da se u tvoje srce spušta kaj god. Uostalom, braćo, neka vam je na umu. Šta ti treba biti na umu? Ako su ovo tvoje misli, ti si na dobrom putu. Ali ako ti nešto od ovog fali, onda ti je đavo zarobio Imam još 2 minute. Neka mi na umu što god je istinito, časno, pravedno, sveto, ljubazno, pohvalno, pohvaljujte mnogo druge, krijeposno i što je hvale vrijedno. Što naučiste, primiste, čuste i vidjeste od mene, to činite i Bog mira bit će s vama. To su Isusove riječi. Božji blagoslov, živi bili, stisli mi like, sub i tako to, da se kanal ovaj širi dalje, da ide dalje. Dajte, dijelite ljudima koji trebaju čuti Božju riječ na ispravan način. Hvala vam, zahvaljujem vam i bit će sad jedna genijalna serija videa. Ćao, pozdrav.